Na brežuljku uz dolinu rijeke Sutle, kojom je nekada prolazila rimska cesta, smješten je grad Klanjec, slikovito kulturno-povijesno središte zapadnog dijela Hrvatskog Zagorja. U svojoj bogatoj povijesti sačuvani su mnogi kulturni i sakralni objekti. Jedan od njih je i velebno zdanje Franjevačkog samostana s crkvom Navještenja Blažene djevice Marije, koji su dali podići 1630. godine Sigismund i Nikola Erdedi. Klanječka crkva jedan je od prvih ranobaroknih sakralnih spomenika u Hrvatskoj, a ujedno je i mauzolej obitelji Erdedi. Zapadnim dijelom Hrvatskog Zagorja nekad je upravljala velikaška obitelj Erdedi. Ban Sigismund i njegov bratić Nikola pozvali su bosanske Franjevce iz Radakova u Klanjec. Darovali su im na upotrebu kapelu Svetog Leonarda Opata i pored nje sagradili samostan. Tako su se Franjevci, bježeći iz Bosne pred Turcima 1632. godine, nastanili u Klanjcu. Kapela Svetog Leonarda vremenom je bila povećavana, a 1665. preimenovana je u crkvu Navještenja Blažene djevice Marije i posvećena. Sagradili su je ban Sigismund i njegov bratić Nikola u razdoblju od 1630. do 1686. godine. Monumentalno zdanje Franjevačkog samostana s crkvom Navještenja Marijina bilo je podignuto sredstvima obitelji Erdedi, koji su izdašno pomagali ne samo gradnju, nego su i omogućili Franjevcima nezavisnost, obdarivši samostan posjedima. Samostan se sa svojim sadržajem i organizacijom unutrašnjeg prostora uspio razviti u snažno franjevačko središte Zagorja, gospodarsko i kulturno, s velikim brojem redovnika i gvardijanom na čelu zajednice. U 19. stoljeću crkva je oslikana fresko slikama koje prikazuju biblijske motive. Ovo barokno zdanje u obliku križa ima 7 oltara. Uz glavni oltar na kojem je sliku Navještenja naslikao Karl Dietrich iz Graca, tu se nalaze još 2 vrijedna oltara, oltar Svetog Franje Asiškog te oltar Svetog Antuna Padovanskog. U hrvatskoj feudalnoj povijesti hrvatsko-ugarska velikaška obitelj Erdedi značajno je utjecala na politički i kulturni život, te bila jedna od najjačih i najutjecajnijih plemičkih obitelji toga vremena u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Jedinstveni Božji grob koji se čuva u župnoj crkvi u Klanjcu također izaziva divljenje svojom ljepotom. Franjevačka crkva ujedno je i mauzolej obitelji Erdedi, čiji su članovi sahranjeni u grobnicama ispod oltara. Franjevci su tu tajno čuvali puna 3 stoljeća, a kripta je otkrivena tek potkraj 19. stoljeća. 1716. godine samostan i crkva teško su stradali u požaru. Današnji izgled crkva i samostan dobili su 1773. godine, kada su ponovno izgrađeni uz financijsku pomoć Ivana Nepomuka Erdedija. U bogatoj samostanskoj knjižnici sačuvano je preko 1000 knjiga. Najvrijedniji su primjerci 3 inkunabule, ali i 67 starih hrvatskih knjiga. Po glazbenoj ostavštini koju čuva samostanski arhiv, vidi se da je s posebnom pažnjom njegovana i glazba. Sačuvana je i originalna darovnica Sigismunda i Nikole II. Erdedija, u kojoj se obavezuju izgraditi samostan i crkvu. Pri samostanu su djelovali i ljekarnici, koji su se u spravljanju lijekova služili njemačkom literaturom, stoga knjižnica sadrži izvjestan broj knjiga iz područja medicine, ali i rukopisni receptori. Crkva u Klanjcu slovi kao jedan od najsačuvanijih ranobaroknih sakralnih spomenika u Hrvatskoj. Tako imamo bogato nasljeđe koje nam kroz ovo velebno zdanje i dragocjenu baštinu priča svoju višestoljetnu priču.
U rekonstrukciji kripte u podrumu samostana nalaze se dragocjeni sarkofazi iz 17. stoljeća bana Sigismunda Erdedija i varaždinskog župana Emerika Erdedija. Sarkofazi su rad bečkih majstora koji su radili za kuću Habsburgovaca i izvedeni su u stilu ranobaroknog vremena.